članice i članovi porodica ovdje ubijenih, drage mještanke i mještani Grubora i vaši prijatelji, supružnici, svi koji ste došli danas ovdje na ovo mjesto da se sjetimo i da ne zaboravimo stradanje kako ovih šestero u Gruborima, tako i ostalih 19 na području cijeloga naselja Plavno. Poštovana potpredsjednice vlade, poštovana gospođo otpravnice poslova, ambasada Republike Srbije, časni oci, poštovani gospodine župane, gradonačelniče, svi drugi koji ste danas ovdje, po osjećaju, po dužnosti, prije svega moralnoj, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem vam na vašem dolasku. ...25 ubijenih na području Plavna, od toga, kao što sam rekao, šestero ovdje ubijenih u zaseoku Grubori. Nažalost je uobičajena brojka, negdje veća, negdje manja, na područjima Dalmacije, Like, Korduna, Banije. Uobičajena brojka onih koji su ubijeni bilo za vrijeme Oluje, bilo u danima, tjednima i mjesecima, nerijetko nažalost i godinama nakon te akcije. I ja ću ponoviti imena onih koji su ovdje ubijeni. Marija Grubor, 1905. godište. Miloš Grubor, 1915. godište. Jovan Grubor, 1930. godište. Milica Grubor, 1944. godište. Đuro Karanović, 1954. godište. I Jovan Karanović, 1922. godište. Niko od tih ljudi nije nikome predstavljao opasnost, osim sebi samima. Svojom odlukom da ostanu u svojoj kući, da ostanu u svojem zaseoku i u svojem zavičaju, u svojoj zemlji. Takva odluka nije smjela predstavljati opasnost ni za koga, a kamoli za ovako bilo vremešne ljude, bile ljude koji iz drugih razloga su trebali pomoć drugih i nisu bili u stanju organizirati život za sebe ili nisu bili spremni ostaviti svoje najbliže i otići odavde. Svjedokinja Dušanka Grubor jedna je od onih koja je ostavila svjedočanstvo o ovome zločinu. Ja ću ga pročitati onako kako se ono može pročitati na web stranici Srpskog narodnog vijeća. Došla sam do štale jer se vidio dim odatle. Gorila je živa stoka, a ja sam dozivala muža Jovu. Pokraj ubijenih krava ležao je i moj muž. Grlo mu je bilo prerezano, a nedostalo je njegovih pola lica.
Bila sam u šoku i tražila pomoć. Otrčala sam u kuću Miloša Grubora, koji je bolestan ležao u krevetu. Našla sam ga na podu kuće, kako u pidžami leži u lokvi krvi, pored su bile čahure od metaka. Dozivala sam svoju svekrvu Mariju, ali nju nisam našla. Spustila se noć nad Gruborima, a sutradan nas je Umprofor odvezao u Knin. Odatle smo nastavili potragu sa preživjelim dan kasnije. Tako sam u zgarištu svoje kuće našla svoju svekrvu Mariju, kako sva izgorjela, leži na leđima. Na livadi samo 26.8. dan poslije ovoga dana našli dva leša. Milicu Grubor, koja je bila izbodena nožem i izrešeta na rafalima. A malo dalje bio je i leš Đure Karanovića, koji je također imao rane od noža na vratu, a na grudima rane od metaka. Jovan Karanović izgorio je u svojoj kući. Videli smo zgarište, Umprofor je sve to slikao i snimio, popisao imena žrtava. Znam da je za vas teško slušati ovo svjedočanstvo, kao što je za mene teško ga čitati. Ali radimo to da bismo moralno osnažili jedni druge. Da bismo sa ovoga mjesta kazali da ovako strašan zločin, ovako grozan masakar tako velikog broja ljudi ne smije služiti nikome kao povod za širenje mržnje. Ali ne smije služiti nikome ni kao povod za prešućivanje da je zločin počinjen. I izbjegavanje moralne odgovornosti da se s time suoči. Ono što je zanimljivo u slučaju ovoga zločina jeste činjenica da se dogodio za vrijeme dok su pripadnici Umprofora, kako kaže Dušanka Grubor, a zapravo Unkroa, jer je u međuvremenu promijenio mandat, ta UN-ova zaštitna misija u Hrvatskoj. Dakle, pripadnici Unkroa su bili u centru Plavna, tamo gdje smo se okupili prije nego što smo krenuli ovdje u zaseok Grubore. Dakle, svega 2 kilometra odavde. Popisivali su one koji su htjeli napustiti Plavno, a među tim koji su trebali biti popisani bilo je i 7 stanovnika zaseoka Grubor. Znači i Dušanka Grubor. Ti preživjeli mještani Grubora i pripadnici UN-a na putu prema Gruborima, kamo su se uputila nakon što su čuli pucnjavu i vidjeli dim, susreli su pripadnike antiterorističke jedinice Lučko, koju su i Haški sud i Županijski sud u Zagrebu naveli kao odgovornu, odnosno njihove pripadnike, njezine pripadnike, za počinjenje ovog masovnog zločina, koji nije bio samo filmski, nego je bio i forenzički, na način na koji, nažalost, naša policija, naša civilna i policijska vlast to nije uradila. Unatoč obećanjima danog UN-u, civilne i policijske vlasti ovoga područja nisu provele istragu, nisu napravile uviđaj, nisu snimile tijela i uzeli dokaze poput čahura koje Dušanka navodi, a spominju ih i predstavnici UN-a u svojim izvještajima i u svojim svjedočenjima pred Međunarodnim sudom Hagu. Dakle, nisu obradili, sačuvali mjesto zločina i izuzeli ono što se u svakoj profesionalnoj, svakom profesionalnom postupanju čini. Ukoliko je stalo da se utvrdi tko je počinitelj i da se počinitelj kazni. Nažalost, sve je završilo na tome
da je javno rečeno kako su ovi ljudi stradali u obračunu sa zaostalim pripadnicima Vojske Republike Srpske Krajine, odnosno kako se kolokvijalno govorilo s četnicima. Premda, prvi izvještaj policije zapovjednika specijalne jedinice o kojoj govorimo ne spominje nikakve sukobe, već govori da je sve prošlo normalno. No, već drugi dan je počela stvaranje alternativnog izvještaja. Hrvatski, Haški, a potom i nadležni sud u Republici Hrvatskoj ustanovili su da je zločin počinjen i da su ga počinili pripadnici spomenute jedinice. Haški sud nije ulazio u odgovornost i bilo neposrednih zapovjednika, bilo neposrednih počinilaca ovoga zločina. Domaći sud je to učinio, uključujući suđenje onima koji su počinili i onima koji su prikrivali ovaj zločin ili krivotvorili policijske izvještaje. Međutim, sve je pravomoćno završilo oslobađajućim presudama. Zbog nedostatka dokaza nitko nije optužen. Dakle, i Haški sud i domaći sud su stali na pola puta. Utvrđivanje i pronalaženje odgovornih za ovaj zločin nije nastavljeno, koliko znamo. Premda zločini ove vrste prema važećim međunarodnim konvencijama i zakonima koje je Republika Hrvatska potpisnica kao članica UN-a ne zastarijevaju. I premda se Republika Hrvatska potpisivanjem pristupnog ugovora o članstvu u Europskoj uniji, posebno aneksa koji se odnosi na pitanje vladavine prava i pitanje ljudskih i manjinskih prava, obavezala da će nastaviti suđenje za ratne zločine. Prije 2 godine smo ovdje i na drugim mjestima napravili važan korak prema miru i izmirenju. Iako to nije bio lak korak, iako ga nisu svi mogli jednako shvatiti, uradili smo ga s vjerom da je neophodno da u hrvatsko-srpskim odnosima u Hrvatskoj i između Hrvatske i Srbije se počne graditi drugačije odnose. Odnose u kojima ratne strahote neće diktirati odnose među dva naroda i između dvije države, nego da će to diktirati hrabri i moralni potezi onih koji će biti iznad počinjenih ratnih zločina, bilo s jedne, bilo s druge strane. Nažalost, neriješena pitanja ratnih zločina u odnosima između Republike Hrvatske i Republike Srbije, kao što vidimo, kao što čujemo, kao što znamo, ozbiljno narušavaju ono što je postignuto tim korakom. Siguran sam da i oni kojih se danas sjećamo, a i vi koji ste se ovdje okupili, želite više od sukobljavanja oko stradanja i oko ratnih strahota. Siguran sam da i vi kao i mi želite da obje zemlje i svi mi koji predstavljamo narode u objema zemljama, narod hrvatski i narod srpski, želite da stanemo na put mira, na put pravde i na put međusobnog izmirenja.
Neka je vječni pomen svima ubijenim mještanima sela Plavno i neka je vječni pomen mještanima zaseoka Grubori.